Prigodnim govorima nazočnima u Varaždinskom hrvatskom narodnom kazalištu na svečanoj sjednici gradskog vijeća obratili su se predsjednica Varaždinskog gradskog vijeća Zdravka Grđan te varaždinski gradonačelnik Neven Bustilj. Predsjednica vijeća osvrnula se na rad gradskog vijeća konstituiranog u lipnju, ali i varaždinsku prošlost i budućnost kao i glavne smjernice rada obilježenog i kulturom komuniciranja u javnom prostoru. I u današnje vrijeme globalne pandemije, zabrinutosti cijelog svijeta za klimatske promjene i svoju budućnost, Varaždin pokazuje svoju spremnost zrelog pronalaženja rješenja u najzahtjevnijim situacijama. Građani su izlaskom na izbore u svibnju dali glas onim snagama u koje imaju povjerenja da će svojim znanjem odgovorno pronalaziti rješenja u raznim izazovima. Zato nema mjesta negativnim mislima, neargumentiranim kritikama ili beznađu. Građanima je uvijek potrebna podrška, optimizam i poticanje na aktivan doprinos zajednici. To je ponekad mala gesta, poput pomoći starijem susjedu, a možda je to već u sljedećem trenutku izgradnja nove tvornice, škole, prometnice ili velikog komunalnog projekta. U svim tim situacijama pokazujemo koliko smo ljudi i koliko smo spremni izaći u susret jedni prema drugima i koliko smo spremni preuzeti odgovornost jedni za druge. Gradonačelnik Neven Bustilj naglasio je pak prioritete gradske vlasti. Od prvog dana preuzimanja dužnosti gradonačelnika, bez obzira na zatečene probleme čije rješavanje bio prioritet u radu, krenulo se intenzivno s analiziranjem, planiranjem i realizacijom programa i projekata na svim područjima u našoj nadležnosti, kako bismo u najkraćem mogućem roku osigurali uvjete za kvalitetan i sadržajan život svih stanovnika, a Varaždin ponovo učinili mjerom i obrascem kako jedan grad treba i mora funkcionirati, u koji će se ljudi doseljavati, a ne iz njega odlaziti. Kada nakon svega 6 mjeseci podvlačim crtu, mogu reći kako je s obzirom na zatečeno stanje jako puno odrađeno, a još važnije, puno nepravdi ispravljeno. Ali najvažnije, uspostavljena je komunikacija dostojna grada u kojem i za koji svi mi živimo. Planova je puno, a u fokusu je definitivno kao prioritet rješavanja problem otpada, te do kraja mandata želimo i uspostavit ćemo kvalitetan i cjelovit sustav gospodarenja otpadom. Od prvog dana upravljanja gradom aktivno radimo kako bi pronašli najpovoljnije i ekološki najprihvatljivije rješenje za naš grad, te konačno, nakon gotovo 17 godina, riješili problem baliranog otpada. Među prioritetima je oživljavanje aerodroma, razvoj zone Brezje, planovi za rješavanje problema kućanske rampe, stvaranje boljih uvjeta za djecu i mlade kao i za sve Varaždince, te bolje pozicioniranje grada na turističkoj karti. Župan Varaždinske županije i izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske Anđelko Stričak osvrnuo se na razvojni sporazum Sjever, a saborski zastupnik i izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora Damir Habijan pozvao je da bez obzira na različite stavove i političku pripadnost radi se i gradi zajedno. Julije Domac, savjetnik i izaslanik predsjednika Republike Hrvatske, istaknuo je kako je Varaždin grad koji živi za budućnost, a uspije sačuvati obrtnike i industriju. Na svečanoj su sjednici dodijeljene tradicionalno gradske nagrade i priznanja. Nagrada za životno djelo pripala je Stjepanu Čuseku, Slavekni Bajski cesaric, Nenadu Opačiću te Ivanu Rukljiću. Nagrade grada Varaždina dodijeljene su Aleksandri Saši Božović, Goranu Mihaliću Poshumno i Ireni Vrdoljak, a plakete grada Varaždina DVD-u Biškupec, Srebrenki Golubić, Klubu podvodnih aktivnosti Drava Varaždin, Kudu Hrvatske željeznice Varaždin i NK Sloboda Varaždin. Sofija Cingula i Darko Rušec, Udruga specijalne jedinice policije Roda, Varaždin, Marijan Husak, Tomislav Cvetko i Rudolf Kišiček primili su medalje grada Varaždina. U ime nagrađenih zahvalila je Slavenka Majski cesarec. Nagrade su u određenim životnim razdobljima podstrek za dalje, podstrek za nešto što smo ipak učinili, a drugi su to prepoznali. Kad dođete u životno razdoblje i dobijete nagradu za životno djelo, počnete razmišljati malo drugačije. Zapravo, to je trenutak
kada rezimirate svoj život i kada razmišljate da je lijepo da su vas ipak neki pratili, da su prepoznali da ste nešto vrijedno napravili. I ono što bih htjela reći, da među svima nama su ljudi koji su uz svoju profesiju, uz svoj rad dali i ono nešto više. A to nešto više je u Varaždinu nešto što je opće poznato i zato je grad takav kakav jest. U glazbenom dijelu svečane sjednice gradskog vijeća nastupili su dobitnici medalja grada Varaždina, Sofija Cingula i Darko Rušac.